Zahvaljujem se. Dakle, ispred kluba zeleno-lijevog bloka, kao što smo odmah i u subotu rekli, ne postoji nikakva opcija rekonstrukcije vlade, postoji samo opcija, ispričavam se, opcija prijevremenih izbora. Ovime danas pokazujemo da 7 oporbenih klubova, i to oni koji čine najveći dio oporbe u Saboru, stavljaju proceduru zahtjev za raspisivanjem prijevremenih izbora i time je ta parlamentarna procedura na način koji je ona propisana poslovnikom i pokrenuta. Očekujemo da i među koalicijskim partnerima u vladi postoji razumijevanje da se ova situacija ne može nastaviti, da ova vlada nikako ne može više vratiti povjerenje građana, ali i da nauče nešto iz povijesti. Činjenica je da od 2016. godine, od kada je premijer Plenković preuzeo HDZ i vodi vladu Republike